Velik dio vlastitih proračunskih sredstava grad Bjelovar ulaže ne samo u poboljšanje komunalne infrastrukture, već i u ljude te njihove aktivnosti i interese, rečena na svečanoj sjednici gradskog vijeća održanoj povodom obilježavanja Dana grada Bjelovara. Stvaraju se bolje mogućnosti za djecu u školama, u vrtićima, na našem veleučilištu. Ulaže se puno u socijalno zbrinjavanje najugroženijih skupina, u razvoj civilnog sektora. Intenzivno se radi na novim modernim tehnologijama i poticanju gospodarskog razvoja, povlačenjem sredstava iz svih raspoloživih fondova. Istaknut je na svečanoj sjednici gradskog vijeća i niz odrađenih ili tek pokrenutih kapitalnih projekata. Prisjetilo se tako uzvanike na uvođenje tax-free modela, bjelovarskog doručka, energetske obnove školskih i vrtičkih zgrada, digitalizaciju te niz projekata cestogradnje. Svjesni smo da nam je blizina glavnog grada presudna za razvoj gospodarstva, da mnogi ljudi tamo putuju na posao i često odlaze samo na poslovna putovanja. Odlučili smo ne sjediti prekriženih ruku i čekati da brza cesta jednog dana sama dođe. Privremeno i najbrže rješenje koje grad s Hrvatskim cestama i Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture uspio isposlovati je prekategorizacija lokalne ceste Gudovac, Rajić, Farkaševac u državnu. Proširenjem te ceste omogućit će se priključak na već izgrađen dio brze ceste od Farkaševca prema Zagrebu. Očekujemo dakle da što prije krene i završetak tih 17 km, obzirom da je prošle ove godine praktički zatvoreno gradnja brze ceste do Farkaševca i da to omogući dakle Bjelovar da postane onaj grad koji ima brzu prometnicu. A to je ključno za to da Veliko Korenovo, dakle zona, dobije one pravi mogućnost da se naše poduzetnici kako domaći, tako i strani na to prijavu. Očekujem da ćemo i taj projekt završiti najkasnije do početka sljedeće godine, što bi otvorilo funkcioniranje i završilo jedan cijeli ciklus spajanja i dugog stajanja nerealizirane ceste DC10 Podravskog Ipsilona od Vrbovca do Farkaševca i to bi sljedeće godine, početkom godine, bilo otvoreno, stavljeno u funkciju. Treba reći kako su već tradicionalno u sklopu svečane sjednice gradskog vijeća dodijeljena gradska priznanja, kao i zahvalnice zaslužnim građanima Bjelovara. A brojni su građani Bjelovara 29. rujna 1991. godine dali svoj život za svoj grad. Dan je to kada je nakon brojnih mjeseci zastrašivanja stanovništva grad oslobođen od takozvane Jugoslavenske narodne armije. No kao i u brojnim drugim hrvatskim mjestima i gradovima, okupatorska je vojska odlučila kako neće olako predati vojne objekte. Stradali su brojni građani i vojnici HV-a, a materijalna šteta brojila se u milijunima kuna. Spomena te događaje već se niz godina obilježava danom bjelovarskih branitelja i mimohodom pobjednika od središta grada do Barutane. Naša hrvatska država jedanput je bila napadnuta od agresora, od zločinaca. Svi moramo znati da su to zločinci, agresori, četnici i ono što je bilo u našoj vojarni, isto tako su četnici. Nije to bila Jugoslavenska narodna armija, nije to bila Jugoslavenska armija, to su bili agresori, zločinci. U ovim vremenima, gotovo 30 godina poslije rata, kada možda zaboravljamo, možda slabije poštujemo i možda ne cijenimo onu slobodu za koju su ovi naši prijatelji poginuli. Sloboda je ono što nas je vodilo u obrani domovine. Sloboda je ono čemu smo stremili jer smo bili 40 i nešto godina u državni koja se zvala među ostalim i tamnica naroda. Kako se moglo čuti, zbog svega učinjenog za slobodu Hrvatske, potrebno je brinuti se za branitelje. Ono što Ministarstvo hrvatskih branitelja radi, a to je ono što se nije napravilo 20 godina, što se nije sustavno radilo 20 godina, pokušavamo to ispraviti. Ja se nadam da ćemo uspjeti, da ćemo naše branitelje, da ćemo im pomoći, da ćemo čuvati vrijednosti Domovinskog rata, da ćemo sve to raditi na način da ćemo to napraviti na jedan dostojanstven način. Na samom kraju mimohoda pobjednika, a i kao zaključni događaj obilježavanja Dana bjelovarskih branitelja, na Barutani su položeni vijenci i zapaljene svijeće kod spomenika braniteljima, a održana je i koncelebrirana sveta misa.